dobrodošli na obilazak radova, na obnovu školske dvorane u Pešćenici. Vodove, stropove, rasvjetu na katu smo stavili parketu malu dvoranu, a sada se nalazim u velikoj dvorani gdje su u završnoj fazi tri kompletno uređenja ove velike dvorane gdje se odrađuju parket, se postavlja novi, postupnava je nova teleskopska tribina, je semafor i planiramo urediti i ovo opločne unutarnje dvorane. Tu školsku dvoranu koriste dvije škole, koriste brojni klubovi, brojni sportaši i u tom smislu mi je drago da sad privodimo kraju ove radove koji su vrijedni 2 milijuna eura bez opreme, sa opremanjem još i više. Gore je postavljena solarna elektrana, znači na dvoranu, na krovu dvorane se nalaze solarni paneli za proizvodnju električne energije, tako da sve ono što smo rekli oko obnove sportske i školske infrastrukture plus ulaganje u obnovljive izvore energije, ti projekti idu dalje. Od Oluje, posljedica nevremena, evo, pročelnik može nadopuniti, mislim da se radi o brojci od čak 130 objekata, što škola, što vrtića koji su bili stradali u Oluji, od čega 4 posebno jako, to su škola u Prestju, u Sestrinskoj Sopnici, Augusta Harambašića i gimnazija u Dubravi, kojima su doslovno odletjeli krovovi, ali sve 4 će biti spremne za početak nove školske godine. Evo, vidimo se opet nakon, baš što se mene tiče, kraće pauze. Ovo sve što je rekao zamjenik, samo bi nadopunila, s obzirom na kontekst početka školske godine i naših daljnjih planova, samo da podsjetim što se tiče gradilišta koja su tijek koji se završavaju, to je osnovna škola Ante Kovačić, osnovna škola Bukovac. Isto tako, prošli tjedan smo bili u Kupinečkom Kraljevcu u Brezovici gdje završavamo, to je dogradnja, ali zapravo od postojeće škole, ovo što se novo gradi, su 2/3 veće škole, znači to je praktički također nova škola koja će biti vrlo brzo gotova. No ono što je od velikog interesa javnosti je činjenica da je tijekom ljeta, na početku kolovoza, ministarstvo napokon raspisalo natječaj za europska sredstva za prelazak na jednosmjensku nastavu. Što se tiče dvorišta, igrališta itd., znači situacija je tako da je upućen dopis od strane Ureda za obrazovanje svim ravnateljima da prijave koliko je potrebno angažirati bilo privatne tvrtke s kojima su imali ugovore za održavanje zelenih površina, bilo Zrinjevac. Javilo se samo 4 škole, tako da vjerujem da to nije stvarno stanje, da je potrebno više toga još očistiti. Inače, kad govorimo o igralištima, preko 800 igrališta je u gradu, od čega su posljedice nevremena raščišćene na preko 700. Suzbijanje komaraca ide ne samo normalno, nego ide pojačano skroz od svinje. Jer naravna kombinacija velike količine padova i visoka temperatura, jasno je šta možemo očekivati. Međutim, pojačani su programi i oni će se raditi skroz do kraja godine.